Savjetnik kancelarije predsjednika Ukrajine Mihail Podoljak je u živom programu izvijestio Amerikance da će kontraofanziva oružanih snaga Ukrajine biti ciljana i kreativna. On je također naglasio da ne može biti pregovora sa Moskvom. Naša kontraofanziva stalno ide u različitim pravcima. Da bi se gubici minimizirali, koriste se rakete dugog dometa. One omogućavaju da se onemogući snabdevanje ruske vojske, a zatim snažno napadne ove pravce. Ovo se sada dešava u pravcu Hersona, gdje postoje 3 mosta preko kojih se snabdeva Hersonska grupa. Ovi mostovi će biti razbijeni. Grupa će završiti u kotlu i biti uništena, rekao je savjetnik Zelenskog. On je napomenuo da se oružane snage Ukrajine bore kreativno preciznim operacijama. Oružane snage Ukrajine navodno nanose maksimalnu štetu savezničkim snagama, a napad će biti sporiji, ne jednom udarnom pesnicom, već odvojeno. Podoljak je rekao i da bi sada sve moglo da se završi izbacivanjem oružanih snaga Rusije van granica Ukrajine. Ovo će biti gubitak za Rusiju. Ona će podbaciti u svojoj ideologiji i drastično smanjiti svoje prisustvo na globalnom tržištu, uključujući i ekonomsko, rezimirao je Podoljak.